Trend smanjivanja konfesionalnosti, ako se to uopće trendom može nazvati, i blagog porasta ateista u hrvatskom društvu ima niz uzroka. Ovaj tjedan čuli smo nekoliko mišljenja, to je jedna od tema razgovora jutro s mirovnom aktivistkinjom i teologinjom Anom Rafaj. Dobro vam jutro. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo, čuli smo nekoliko mogućih razloga. Iz biskupske konferencije su zapravo rekli da je to globalni trend, dakle ne odnosi se samo na Hrvatsku. O čemu je riječ? Je li možemo promatrati to s nekakvom promjenom stila života, s nekakvom potrebom drukčijih izbora i sloboda, ili sa nekim suštinskim i razočaranjem i činjenicom da crkva ne nudi dakle ta duhovna rješenja koja bi trebala? Da, pa ja ću govoriti više iz cipela teologinje. Ja nisam ni sociologinja, niti politologinja, pa onda kako da tumačim te brojke. Ja ih tumačim na način da ako se dakle u jednoj zemlji u kojoj se većina deklarira kao katolici javlja veći broj ateista, za mene je to znak da se unutar tog društva dešava proces demokratizacije, da ljudi koji su se doživljavaju kao manjina imaju prostor, odnosno imaju prostor da se nazivaju drugačije. I to u tom smislu mislim da je to dobro. Da je dobro da unutar jedne većine manjina ima svoj glas. Mm-hmm. To je jedan dio. A drugi dio bih rekla da crkva je ono što bismo mi teološki rečeno, crkva nije uslužna djelatnost, pa sad ona nudi, pa joj usluga nije dobra, pa neće ljudi doći. Crkva bi trebala biti zajednica. Nas, vjernika, mi smo crkva. To je pojam crkve Drugog Vatikanskog sabora, narod Boži. E sada, zašto 7% naroda Božjega više ne doživljava da u crkvi ima, da je crkva prostor u kojem je ona mi, kojim su oni mi, to je nama zapravo pitanje. Da, rekli ste, crkva nije uslužna djelatnost, to je točno. Međutim, evo i tu promatramo, mislim, crkva je isto svojevrsni, dakle, medij spona i promatra se i način na koji se približava vjernicima i tako dalje. Ružna je riječ marketinga, ali spomenut ću je sad zato što i crkva nastoji privući vjernike i u različita vremena i u različitim društvima zapravo postoje različiti putevi za to. Da. Evo i mi u medijima moramo stalno mijenjati dakle način na koji privlačimo gledatelje jer jedan obrazac vrijedi u jedno vrijeme, da, za 10 godina ili već za mjesec dana više ne vrijedi. Pa kao prvo, ovo što smo mi doživjeli, odnosno ako su točni podaci, pretpostavljam da jesu, ovog popisa stanovništva, tu se ne radi o tome da 7% ljudi nije evangelizirano, nije privučeno, nego 7% ljudi koje je bilo već dio te zajednice je reklo da više nije. Znači, onda znači da nije način privlačenja, nego način življenja nam nešto ne trebamo se pitati. Zašto pitanje, recimo jedna od, sad mi je svježe to pitanje, bila sam prošli tjedan, prošli subotu na jednom teološkom kolokviju na kojem je jedan sudionik, baš mi je to bilo zanimljivo, rekao, ja u svojoj grupi vjerskoj, svojoj župi pokrećem pitanje rada, radništva, pa nikog to ne zanima. Recimo, razumijete, pitanja aktualnog, suvremenog svijeta koja nas zanimaju u životu, koliko oni imaju mjesta u crkvenim grupacijama. Mislim, ja recimo mene zanima jako izgradnja mira, promocija nenasilja. Gdje je moja crkva tu? Gdje je crkva u shvaćanju, odnosno u doprinosu pomirenja u našem društvu poslije rata? Mislim, gdje mi koristimo nove teološke koncepte koje onda preričemo u pastoralni poruke, pastoralno djelovanje? Ja mislim da bismo time bili zanimljivi svojim vjernicima. Sad ne govorimo o onima koji se ne deklariraju kao katolici, nego svojim vjernicima. Ja samo ću napomenuti, 2015. kad je bila izbjeglička kriza u Europi,
crkve u Njemačkoj, ja pratim tu literaturu, su postale mjesta susretišta ljudi naprosto. Ljudi nisu se krstili, ali su ljudi dolazili jer su prepoznali crkvu kao nekoga koji odgovara njihovim potreba, njihovim interesima, s kojima zajedno mogu raditi na kulturi dobrodošlice. O tome mi se radi, zapravo radi se o tome više, mene više zanima, budući da kažem nisam statističarka nego teologinja, mene više zanima kako nama ovi podaci mogu pomoći da sadržajno obnavljamo svoju crkvenost ili svoje katoličanstvo, da budemo suvremeni. Da, kad kažete zajednica, mislim, crkveni obredi, da ih tako nazovem, različito izgledaju. Negdje su kao koncerti, negdje su kao slavlje života. Dobro, crkva može kao zajednica okupljati i to mi imamo institucionalno, dakle, kroz humanitarno okupljanje, dakle, pružanje pomoći, ali smatrate li da tu nedostaje i neki odgovor na društvene probleme, dakle, okupljanje koje bi društvo učinile boljim? Da, te teme mene znaju. Kao prvo, ono što ja mislim, za mene je preusko shvaćanje, ako mi mislimo da je naš identitet katolika je samo u tome koje smo sve sakramente dobili i da li te sakramente upražnjavamo. To je jedan važan dio našeg života. Međutim, ako smo vjernici, onda smo vjernici u svaku doba. Nismo samo u trenucima slavljenja. I sada me zanima, baš zato što se tim područjem bavim, kako mi kao vjernici, kao vjerska zajednica, kao crkva, doprinosimo općem dobru. Mi imamo alate unutar katoličke crkve, sad govorim. Imaju i druge kršćanske zajednice, ali sad govorimo o katoličkoj crkvi. Unutar katoličke crkve postoji socijalni nauk crkve. Jel ga mi promoviramo? Unutar katoličke crkve postoje razne teologije koje možemo čitati, koristiti. Ako vas ne zanima, ako vam je to previše stručno, pa vas ne zanima, ali to bi trebalo zanimati moje kolege svećenike. I onda da pronosimo, na primjer, mirovne teologije koje postoje, koje su mainstream unutar katoličke crkve. Postoji čitav jedan međunarodni pokret koji se zove Pax Christi. Pax Christi je od 2016. pokrenuo inicijativu koja je oživa, inicijativa katolika za nenasilje. To govorim jer tom područjem se bavim i to me zanima. Ona još i danas postoji, ona radi razne, zapravo nastojanje je da se u katoličkoj crkvi Isusovo evanđelje nenasilja promovira na svim razinama, ne samo u propovjedi, nego i u edukaciji i u razumijevanju društva. Mislim, mi imamo drugi Vatikanski sabor. Mislim, konstitucija Gaudium et Spes je prevedena i nije tako teško začitati. Tu se vidi kako mi kao crkva smo pozvani da budemo u dijalogu sa suvremenim svijetom. Jesmo li mi kao katolička crkva u Hrvatskoj u dijalogu sa suvremenim svijetom? E sad, kad govorimo o mladim ljudima i sudjelovanju u tim zajednicama, tu su možda pravila malo drukčija, možda ih ne zanimaju svjetski problemi, možda ih zanima i neka utjeha, zapravo svima treba u tom duhovnom svijetu utjeha. Sad kako smo mi u vrijeme priličnih nemira, imamo i rat i posljedice rata i dakle cijelu humanitarnu krizu posljedično, ne bi li to trebalo biti vrijeme kad se ljudi više okreću duhovnosti? Možda se okreću duhovnosti, a se ne okreću institucionalnosti, institucionalnoj artikulaciji duhovnosti. Možda je više ovaj način kakav je nekada bio sa raznim ritualima, simbolima, prisutnosti u javnom prostoru kakav je bio prije Drugog svjetskog rata. Kad se koji puta sad to želi nekako prebaciti danas, nije prikladan način. Zato što tada u onom društvenom kontekstu je bio razumljiv. Danas, barem ove brojke pokazuju da se ljudi na te izvanske načine identifikacije ne oslanjaju. Ja osobno smatram da je važno unutarnji život vjere i zato mislim da je to dobro. Mm-hmm. Da je dobro da ne idu samo na površnost, nego da se propituje svoja vjera i čemu ja, što je meni važno, koje su vrijednosti do kojih mi je stalo. Što se same tiče krize,
Mislim da smo mi vjernice, vjernici, kako bi rekla, da imamo dobrobit u tome što u vjeri možemo naći oslonac. Da je nama to na korist, da se uvijek imaš kome obratiti i da znaš da ti je Bog taj koji je tvoj saveznik, recimo tako. Ne samo tvoj. Bog je saveznik svih ljudi, ne samo... Ali ti znaš da i ti imaš svoje mjesto. To mislim da je važno. E sada, je važno da ta duhovnost bude autentična, odnosno iskrena. To mi se čini važnim. I mislim, kao teologinja, da mi je važno reći Bog u koga mi vjerujemo. On svakom čovjeku prilazi koga traži. Nema to samo koji su upisani u moju instituciju. Mm-hmm. Svaki je čovjek Božji miljenik. To je parafraza iz Svetog pisma. Znači, kogod traži, naći će. A i mi smo, imate teologa češkog, Halika, koji kaže, mi smo vjernici tražitelji i mi tražimo. Mi imamo određenu artikulaciju, određenu teologiju, određeni način kako smo se to posložili. A svejedno u životu tražiš. Gdje je to? Prepoznaješ, prepoznaješ u konkretnim životnim situacijama gdje je to Božja blizina ili što ti trebaš slijediti. Drugim riječima, ako ćemo se nastaviti na ove statističke pokazatelje, oni ne znače nužno da su ljudi se odmaknuli od duhovnosti ili prestali vjerovati u Boga ili tako nešto, nego znači samo dakle, pripadnost određenoj zajednici je pala, da, odnosno da. Tako su se izjasnili. Da, i zapravo ako gledamo te podatke kao priliku za katoličku crkvu, onda možemo reći, to je sada prilika, ljudi traže, ovdje ne nalaze, kako ćemo mi ići u susret ljudima da ono što imamo kao svoje bogatstvo s njima dijelimo. To je meni pitanje i zapravo slušala sam jedan intervju biskupa, nadbiskupa Uzinića, gdje on kaže koje puta je teže dijalog postići unutar katoličke crkve nego ekumenski dijalog sa drugim kršćanskim crkvama i zajednicama. I zato, a ja isto doživljavam da mi fali unutar katoličke crkve prostori dijaloga o temama u kojima se mi ne slažemo. Mi u katoličkoj crkvi smo i jedne političke strane i druge političke strane. Ta mjesta dijaloga služe tome, ne da mi dođemo do zajedničkog zaključka, to nećete doći, ali da se međusobno upoznajemo, da vidimo kako vežemo to što zastupamo sa svojom vjerom i da zapravo na taj način gradimo tkivo svoje zajednice kao nešto što se veže uz povjerenje. Meni falete, recimo ja bih voljela razgovarati s katolicima koji zagovaraju obrambeni rat, a ja sam pacifistica i neću ja promijeniti svoje mišljenje, neću po meni on ili ona. Ali ćemo se razumjeti bolje i čućemo se bolje i manje ćemo biti robu, odnosno sužnici predrasuda jednim od drugim. Kad ne razgovaramo, onda su predrasude rasti. Kako ocjenjujete i kakva bi pozicija trebala biti crkve vezano za rat u Ukrajini? Dakle, ako ćemo gledati taj humanitarni dio, mislim, velika humanitarna kriza, dakle, imamo toliko iseljenih ljudi, dakle izbjeglica koji su prihvaćeni. Imamo sad i situaciju u kojoj ljudi bježe iz Rusije nakon što je Vladimir Putin proglasio djelomičnu mobilizaciju, dakle ne žele rat. Evo, neki je stav Europske unije da ti ljudi imaju pravo zatražiti azil, dakle, u zemljama Europske unije, ali pojedinačno su neke zemlje već iskazale da ih neće primiti, neće im dati humanitarnu vizu. Da, danas sam došla do vijesti da i Finska, znači, nije baš tako otvorila granice. Što si ja razmišljam, Finska tamo je na granici, može se boje, ko će im ući sve. Mislim, boje se invazije, boje se da im... Dobro, Češka je rekla da Češka također isto neće. Tako, ne znam jer nisam proučila materijal, ali da, stav je recimo drugih nekih zapadnih zemalja da ih treba primiti. Sama što se tiče katoličke crkve, recimo, ja znam da postoji kritika nekih mojih kolega teologa u Njemačkoj, da se Njemačka katolička crkva, koja se jasno izjasnila u tome da treba prihvatiti izbjeglice već i 2015. i tu politiku traje taj danas, što je dobro. S druge strane, ona je bila, ono što zamjeraju moji kolege je da
nitko ne govori teologiju koja nije državno-politička teologija koja opravdava obrambeni rat. To je problem. Nismo mi, nije crkva, nema ona ulogu u društvu da vodi para politiku. Ako su države te, ako su vlade te koji smatraju da trebaju voditi politiku kako vidimo da vode, crkva baš danas je dužna govoriti evanđelje, a koje govori o ljubavi prema neprijatelju. Ja ne kažem da je to sad odmah izvedivo, ali ti moraš to napomenuti. Mora to biti u svijesti kršćanina. Ako ništa druga, neka nas muči kako da to izvedemo. Dobro, da, jer vidite li vi uopće da se tu govori, mislim, bilo je inicijativa mirovnih, dakle, i pregovora, međutim, mi cijelo vrijeme svjedočimo daljem naoružavanju, da. I dakle, ta pogibija, da, ne prestaje. Da. Postoji nešto što se zove mirovna logika u civilnom rješavanju ratnih sukoba i ta logika se uopće ne promovira. Recimo, crkva bi ju mogla promovirati. Ona je drugačija od ove sigurnosne logike koju gledamo ili ratničke koju provodi Rusija, ali ta logika militaristička je pozicija s koje je jako teško graditi mir. A militarističke politike ne vodi samo Rusija ili Amerika ili Njemačka koje sad naoružavaju Ukrajinu, nego zapravo skoro sve sile imaju militarističku poziciju. I sada iz te pozicije graditi mir je, ja ne znam, jako teško. Ja sad čitam da su u UN-u bili nezadovoljni pozicijom, čini mi se da je to bio Iran, ali napose Indije i Kine, koji nisu htjeli izbaciti Rusiju iz Vijeća sigurnosti. Pa kad gledate isto Erdogana, tursku politiku, ako vi želite biti posrednik između dvije strane u sukobu, pa ne možete jednu stranu optužiti, pa neće vam ona htjeti surađivati. Razumijete, znači, koncept izgradnje mira ili koncept pomirenja, koncept prekida ratnog sukoba je sasvim ide u drugom smjeru nego ovaj militaristički. Da se vratim još na ove ljude koji bježe iz Rusije. Kakav bi tu humanitarni stav trebao biti? Dakle, to su ipak ljudi koji su rekli ne. Ja mislim da je tu sasvim jasno, kao što javno možemo naoružavati Ukrajinu, da možemo javno pozvati Ruse i Ukrajince da dezertiraju. Jer zapravo radi se o tome, ako želimo zaustaviti rat, onda treba izvući one koji su topovsko meso iz tog rata, kao prvo, i onemogućiti na taj način. Mislim da je, ako se obraćam nama kao građanima i građankama, onda bi trebalo vidjeti kakav mi stav imamo prema Rusima koji bi došli kao izbjeglice kod nas. Naime, mislim da je sasvim kriva logika kada mislimo da ćemo okrivljujući napadača i želeći pobjedu žrtve išta pomoći žrtvi. U rješavanju sukoba to je neefikasna pozicija. Okrivljivanje, to što vi znate ko je agresor, mi to znamo. Ali način kako ćete izaći iz ove spirale nasilja je sasvim drugi, a ne ovaj moralizirajući gdje zapravo vi u principu, ako se vi osjećate, zamislite, ako se vi osjećate kao krivac, pa nećete se vi mijenjati. Dobro, vi kako, morate naći vrata. Moguće ako gledamo da su to dvije sile, to jest više sila, da, borba titana, da, dakle, tu bi onda netko morao jako popustiti. Pa postoje mirovni procesi iz kojih bismo mogli naučiti. S druge strane, ja sam pratila početkom ožujka, su bile online konferencije ili predavanja, recimo Glazel, jedan poznati teoretičar konflikata, je upravo, on je i savjetnik u austrijskoj vladi, upravo govorio o načinima kako doći do prekida vatre, kako je hladni rat presao, možda iz toga možemo nešto naučiti u smislu na koji način umjesto ucjenjivanjem doprinositi mirovnom približavanju ponudama. Umjesto da ucjenjujete, ponudite nešto. Istovremeno, čitav princip vam je nenasilnog djelovanja stop nasilju, ali istovremeno odmah mu pruži ruku, pokaži. Demoniziranje Putina ne vodi ničemu. Mislim, mi mislimo kao da to pomažemo žrtvu. To vam je to nekakvo navijanje za Ukrajinu, ukoliko je navijanje. Ali samo zagovaranje rata
To vam je ko u kafiću kad ljudi sjede, gledaju utakmicu i deru se i misle da igraju nogomet. To nije izgradnja mira. Izgradnja mira je svijest da mi zapravo u ovoj Europi trebamo živjeti zajedno. Kako ćemo do tog doći? Nije ovo jedini i prvi rat. Pa postojali su mirovni procesi koji su završili i uspješno. Ajmo nešto od njih naučiti. Mislim, hoću reći samo da pogled na to, opasan je pogled na to da ćemo mi sada oslabiti Rusiju pa ćemo mi živjeti dobro. Ne, nećemo. Svak ko je donji hoće ići gore. Imat ćemo stalne uzroke daljnjih sukoba. Vjerujem da su ti procesi jako teški, a i povijest nam svjedoči o tome, jer kad se dogodi tako puno stradanja i zapravo tako puno gubitaka i boli, onda i ovo o čemu govorite, dakle kršćanski oprost je mislim, teško ovaj izvediv. Je, ja isto mislim. I nema nitko mandat drugome naređivati oprost. Ali ja kao kršćanka, katolkinja, sam dužna znati koje je moje mjesto s koje govorim. Ja nisam Ukrajinka koju su ubili muža. Ja sam ovdje kao netko koji nešto zna i o svojoj vjeri i o mirnom djelovanju. I onda sam dužna sa mjerom koja poštuje drugog čovjeka i njegovu bol, doprinositi tome da taj drugi čovjek čuje to nešto. Znači, ja ne znam što bih ja radila sada da sam u području gdje se pusti. Ja ne znam šta bih radila. Ja bih voljela da ne ubijam. Samo bi to pobjegla možda tam. Ne znam koji ovi što sad bježe od mobilizacije. Ne znam šta bih uradila. Ali ja znam da danas ja sam dužna biti, odnosno zagovarati antiratni stav. I čovjeku to reći, pa nek se i, mislim, nek ga malo i to provocira, ne previše, ne ljude maltretirati. Ali ono što je važno, važno je znati da nas vjera poziva, kršćanska vjera, znači sve, mislim, i pravoslavce i katolika, protestanta, nas Isus poziva na ljubav prema neprijatelju. To je specifičan kršćanski brend, kak bih rekla, koji jako puno znači u izgradnji mira. I to trebamo koristiti. Nadam se da ćemo svjedočiti toj izgradnji mira čim prije. Gospođo Rafaj, hvala vam na ovom razgovoru za novi hvala dan. Hvala na pozivu.